Bog svima i dobrodošli u moj prvi edukacijski video. Moje ime je Marko Listeš-Marin, vlasnik sam frizerskog salona Living Room i part-time edukator za Matrix i Biovaž. U današnjem videu ću vam demonstrirati balajaž tehniku koja će biti glavni hit u 2020. godini, na kojoj se temelje većine tehnika pramenova koje koristimo u današnjici. Balajaž je nešto što je postojalo prije, nešto što postoji danas i nešto što će definitivno postojati i razvijati se u budućnosti. S balajažom možemo dobiti puno rezultata na prirodnoj i bojanoj kosi. Balajaž možemo koristiti u raznim tehnikama gdje radimo ispuhivanje sa fenom, tapiranje, bojanje na zraku, odnosno izrada pramenova na zraku. Balajaž je tehnika koju možemo prilagoditi sebi i klijentu koji je pred nama, njegovim željama i potrebama. Balajaž je tehnika sa kojom možemo jako puno napraviti sa jako malo posla ako dobro pozicioniramo pramenove i to je današnji cilj moje edukacije. Na svom današnjem modelu koji je zadovoljan sa svakim rezultatom prikazat ću 3 različite tehnike balajaža. Prva tehnika će biti tehnika tapiranja gdje ću uz ultra blond boju napraviti svjetlije sjene na dužini kako bi dobili lijepu posvjetljenu podlogu. Koristit ću boju koja je nova na tržištu, Violet Opal boju. Druga tehnika koju ću koristiti je tehnika izrade pramenova na zraku gdje želim naglasiti neke konture kako bi dobili svjetlije dijelove na kosi, a treća tehnika koju ću prikazati je tehnika klasičnih pramenova u kombinaciji s balajažem gdje zapravo želim dobiti kompletno posvjetljeni dio uz lice kako bi dobili maksimalnu svježinu. Uz svako korištenje dekoloranta koristim Strukturant Bond Ultimate koji mi sačuva zdravlje kose, koji mi daje sjaj kosi i koji štiti veze unutar kose kako bi kosa i dalje ostala zdrava, sjajna i ne ispucala. Ja sam vam rekao sve što radimo, mislim da je vrijeme da ja zaustavim svoju priču i da krenemo na posao. Pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got. U redu, prvo krećemo sa podjelom. Kosu smo odijelili u 3 sekcije. Donju sekciju na kojoj ćemo raditi pramenove sa ultra blond bojom, gornju sekciju gdje ćemo raditi freehand tehniku i prednju sekciju gdje ćemo raditi tehniku ispuhivanja. Početnu sekciju odijelili smo u 3 reda. Prvi red ostaje neobojan, a druga 2 posvjetljujemo. Koristim tehniku tapiranja kako bi dobio svjetlije sjene samo na vrhovima. Odlučio sam se za korištenje ultra blond boje jer ne želim presvjetlu podlogu. Želim dobiti tamni dio koji stvara kontrast gornjem. Nakon što ravnomjerno nanesemo proizvod, foliju ne presavijamo nego koristimo drugu koju stavljamo na obojani pramen. Tomorrow feels a year away, like the seconds, the beginning and the end. Isti postupak ponavljamo i na drugoj strani glave. If in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up. The world is waiting. Kada klijentica ne želi veliku promjenu, koristimo tehniku tapiranja. Kao što možemo vidjeti u ovom primjeru, velika količina mlade kose je natapirana. Rezultat posvjetljivanja donjeg dijela biti će diskretno svjetliji vrh. Krećemo na drugu sekciju. Na drugoj sekciji također možemo vidjeti veliku količinu mlade kose pri vrhu glave. Obzirom da želim veći fond isvjetljivanja, odlučio sam se za freehand tehniku pramenova na zraku s Light Masterom. Taktičkim nanošenjem proizvoda odabirem koji dio pramena želim svjetli, a koji će mi služiti kao poveznica sa izrastom. Nanošenje Light Mastera započinjem na sredini. Razlog tome je veća količina proizvoda na kistu.
Nakon toga višak proizvoda blendam prema izrastu, a za dio gdje želim najveće posvjetljivanje, to je u ovom slučaju vrh, koristim podlogu kako bi osigurao da će Light Master proditi kroz cijeli pramen. Kada Light Master nanosimo na cijeli pramen, on ne posvjetljuje jednako. Ovisi o pritisku kista i količini proizvoda koju nanesemo. Dio koji smo odvojili biti će cijeli posvjetljen, a donji dio će imati samo posvjetljeni vrh. Time dobijamo veći kontrast i zanimljiviju boju. A pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not... Ne zaboravite, kao i kod šišanja, alat je jako bitan. Za svaku tehniku koju radimo možemo koristiti kistove koji nam najbolje odgovaraju. Ja uz pomoć ovih kistova, osim lakšeg blendanja, ubrzavam i proces nanošenja Light Mastera na pramen. Kod posvjetljivanja prednjeg dijela jako nam je bitan rast kose. Prvu sekciju uvijek prilagođavam rastu. Odlučio sam se za tehniku ispuhivanja jer time dobivam savršen prijelaz. Razlika između ove tehnike i tehnike tapiranja je tada pramen mogu posvjetliti dosta visoko bez straha od prijelaza. Tomorrow feels a year away, like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. Kada radimo ovu tehniku, uz pomoć asistenta ubrzavamo cijeli proces za 40%. Ali uvijek moramo biti snalažljivi, tako da u ovom slučaju pramen koji bi mi inače držao asistent osiguravam sa kopčom. Jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in. Nakon 30 minuta kosu smo isprali i nanijeli Bond Ultimate drugu fazu, te dok nam je ona stajala pripremili smo Color Sync. Potom smo kosu jednom šamponirali sa Amplify Total Results šamponom, a prije nanošenja Color Synca ćemo je raščešljati. Samim odabirom tehnika i blendanjem proizvoda dobili smo podlogu na kojoj ne trebamo raditi prijelaz. Željena nijansa mi je toplija bež blond boja. Odlučio sam se za nijanse 10 Mocha Mocha i Pink Quartz. Podloga nam je isvjetlila do visine tona 8 i 9. Za visinu tona 10 sam se odlučio jer mi je refleks kroz cijelu dužinu jednak, a želim zadržati različite svjetline pramenova. Koristim 10 Mocha Mocha kako bi dugotrajno neutralizirao neželjeni bakreni refleks, a sa par centimetara Pink Quartza dobivamo lagani rozi hint na pramenovima. Nakon 20 minuta proces bojanja završili smo sa Color Obsessed linijom. Nakon laganog prosušivanja koristit ćemo moja dva omiljena styling proizvoda: Texture Games s dodatkom morske soli za lagani efekt učvršćivanja i Biolage All-in-One Coconut Spray za toplinsku zaštitu, sjaj i zaglađivanje kose. I'm just
Na završnom rezultatu vidimo razliku između dvije tehnike koje smo koristili na prednjem i gornjem dijelu glave. Za završni styling koristimo 3 proizvoda iz Style Link linije: Texture Builder, Matte Definer i Volume Fixer. Texture Builder, Matte Definer i Volume Fixer. Hvala svima koji ste izdržali sa mnom do kraja videa. Cilj balajaž tehnike koju sam danas prikazivao je bio kako uz malu intervenciju, odnosno malo pramenova, napraviti zapravo dobar rezultat. Definitivno u komentarima ostavite pitanja, sugestije za sve dalje, otvoreni smo prema svemu. Za sve dodatne detalje, tips and tricksove kako i na koji način ja izrađujem svoje blondi balajaž klijentice, javite nam se i prisustvujte mom blondi balajaž seminaru. Veliki pozdrav od Ljubice i mene. Mi smo jako zadovoljni rezultatom i definitivno se družimo još zajedno s vama. Lijep pozdrav, subscribe-ujte se na naš channel, pratite nas na svim našim društvenim mrežama i bye bye!